Što je to inflacija? Dobrodošao u financijsku abecedu, treći dan mini serijal gdje ti objašnjavam osnovne pojmove o financijama i financijskoj pismenosti. Inflacija je jednostavno rečeno pad vrijednosti novca, odnosno rast razine cijena. A događa se zbog toga što su države u mogućnosti, odnosno centralne banke su u mogućnosti printati više novca i to nakon 1971. kad je ukinut zlatni standard, te printanjem više novca se stavlja više novca u opticaj, što kad nešto ima veću količinu, njemu pada vrijednost, tako i s novcem kad je više novca u opticaju pada mu vrijednost i kad je novcu manja vrijednost sve postaje skuplje i to je zapravo temeljni problem inflacije, odnosno to je inflacija, a ono što je cilj centralnih banaka, barem kako kažu, je da se inflacija zadrži na razini oko 2% godišnje, što naravno nekad može izmaći kontroli, ali inflacija malo po malo izjeda vrijednost tvog novca i zato je jako važno investirati, naučiti zaštititi vrijednost svog novca i oploditi i naučiti taj novac da raste u vrijednosti kako bi zadržao ili nadmašio tu inflaciju.